U Poljskoj se obilježava 75. obljetnica oslobođenja nacističkog logora Auschwitz-Birkenau. Na svečanosti koju ćemo vidjeti tijekom emisije, znamo da sudjeluje predsjednik vlade Andrej Plenković, uz njega su naravno i suradnici. Međutim, ova cijela tema, naravno, s jedne strane strahote holokausta na koje treba uporno podsjećati, s druge strane otvaraju jednu drugu temu i istraživanja, sva relevantna koja jesu, pokazuju da porast antisemitizma ne samo u svijetu, nego i ovdje u Hrvatskoj. O svemu tome razgovaramo sa povjesničarom i profesorom s Filozofskog fakulteta Ivom Golštenom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Premijer je sajedno sa svojim suradnicima u pratnji još nekoliko ministara na ovoj 75. obljetnici, okrugla obljetnica, pa je premijer išao. Mislite li da je zapravo treba svake godine biti tamo? Pa teško mi je reći. Mislim da to nije presudno u čitavoj priči. Dobro da je tamo, možda bi bilo dobro da ide, a opet ima drugih poslova koji su važni. Ja mislim da je puno važnije da se u našoj hrvatskoj domaćoj javnosti odašilju prave poruke, one se ne odašilju. Recimo, uz ovo obilježavanje ove strašne godišnjice, ove strašne tragedije, bilo bi dobro reći koliko je hrvatskih građana stradalo u Auschwitzu. Dakle, otprilike 10.000 ljudi je stradalo u Auschwitzu, od toga 7.000 otprilike Židova i 3.000 drugih Hrvata, Srba, koji su došli tamo po različitim obrascima, odnosno na različite načine. Neki su bili radnici u Rajhu pa završili tamo, neki drugi su bili partizani ili bliski partizanima i tako. Različite su okolnosti pod kojima su ti ljudi tamo otišli i, nažalost, doživjeli istu sudbinu, a to je smrt. Što se Židova tiče, trebalo bi isto tako reći da je to se dogodilo uglavnom kolovoz 42. i svibanj 43. Dakle, te dvije posljednje deportacije iz NDH. Uglavnom, jednim dobrim dijelom to su bili zagrebački Židovi, ali bilo je i Osijek, i Vinkovci, Vukovar, Tuzla. Ti ljudi su otišli tamo, bili deportirani temeljem uske suradnje službi policije i vojske NDH i Njemaca. Dakle, to su važne poruke koje treba reći. Ja ne vidim da sadašnja politika to radi i da na taj način stvari postavlja. To je, nažalost, za ovu politiku moram biti tako otvoren. Iako nije ovo trenutak da se prepucavamo, ovo je trenutak ili trebao bi biti trenutak kada se te strašne događaje komemorira. Međutim, činjenica jest da naša politika to prezentira kao da se eto holokaust, masovni zločin, sad ne govorim samo o Židovima, nego općenito, masovni zločin dogodio negdje drugdje. Nažalost, dogodio se ovdje. Dakle, ne može se sve svesti na polaganje vijenaca, evo, odlaska na ovom konkretnom slučaju ove godine u Auschwitz. Međutim, vlada uporno na neki način negira kritiku da postoji jedan porast antisemitizma, da postoji jedna relativizacija ustaštva. To su premijera pitali neki dan kada je polagao upravo sjećanje na strahote holokausta na Mirogoju, upravo o tome. On je rekao da ne, da ova vlada čini sve kako bi razvila nekakvu određenu toleranciju u dijalogu, društvu, kako bi to nasilje, tu vrstu retorike svela na najmanju moguću mjeru. I s druge strane, kažete, vlada nije napravila gotovo ništa. Pa ne, mislim da naprotiv. Mislim da je vlada napravila dosta ili pojedini ministri upravo u suprotnom smjeru. Naime, antisemitizam u različitim europskim zemljama ima različita ishodišta. Konteksti su različiti. Antisemitizam, recimo, u Francuskoj ima ishodište uglavnom ili jednim dobrim dijelom dolazi iz imigracijskih zajednica. Tamo su Židovi uistinu i životno ugroženi i nekoliko desetaka francuskih Židova je u posljednjih 7-8 godina izgubilo život zato što su Židovi. Dakle, djeca pred židovskom školom u Toulouse 2012. 2015. četvoro Židova u košer trgovini u Parizu i tako dalje, i tako dalje. Toga je, nažalost, bilo. Kod nas, sva sreća, nije tako, ali postoji taj antisemitizam koji je baziran na nekim općim predrasudama i općoj nekoj distanci, mržnji, ali postoji jedna specifična manifestacija toga, a to je ta ustašizacija. Mm-hmm. Židovska zajednica, ne u 99, nego u 100%
dakle 100%, dakle praktički nema člana židovske zajednice koji nije zgrožen ovom ustašizacijom, prezentacijom ustaša kao nekih dobrih dečki koji su se možda malo zaigrali, ali eto, u principu oni su dobri dečki, dobri Hrvati, vole Hrvatsku, voljeli su Hrvatsku, dobri su katolici, uz to još ide koji puta se to pridoda. I na taj način onda ti ljudi bi morali eto biti percipirani kao eto oni su voljeli Hrvatsku, a ta NDH-zija nije bila nacifašistička tvorevina, nego na neki način i Hrvatska država. To nije bila Hrvatska država, to je bila prevara Hrvatima da je to njihova država, a to je bio nacifašistički protektorat, i to je bio rezultat jedne izdaje, prodaje hrvatskih nacionalnih interesa koja je jedna ekipa ustaška već radila od 1927. kada je Pavelić se obvezao Talijanima da će sukladno njihovim interesima reorganizirati granice, ako im mu pomognu da dođe na vlast, i to se 1941. dogodilo. I to je bila prevara. Sva sreća, većina Hrvata je shvatila vrlo brzo da je to prevara. I sva sreća po Hrvatsku i Hrvate da su 1943. tijekom 1943. a svakako do kraja rata, većina naroda prešla, barem ako ne vojno, organizacijski, a onda simpatijama na antifašističku stranu. I to je zapravo ne rezultat, ovo što ja govorim, moje političke korektnosti, pa ja sad hoću biti zato što se to dobro nosi antifašist, nego zato što je to, hvala Bogu, povijesna činjenica i povijesna istina. I sve ove priče o tome da je to, da je ustaštvo iza ustaša postoji, je narod bio i da su to, da je to, ne, to je bila manjina. Mi možemo govoriti, ja vam mogu dati iz rukava, izvući stotine, gotovo tisuće činjenica koje to dokazuju o tome da tu u kraj Zagreba, u Vukovarskim Goricama, 20 km odavde, je cijelo vrijeme rata postojala jedna brigada, Rade Končar, od 800 do 1000 boraca. I to ni ustaše, ni Njemci nisu mogli istjerati iz Vukovarskih šuma van. Tako da, dakle, takvih ima niz podataka koji vam to dokazuju. Nažalost, mi smo 80 godina iza rata, svijest o tome što se uistinu događalo više direktno preko sudionika tih događaja ne postoji jer više nisu živi, ali ono što mi smo kao kulturu sjećanja preuzeli i na koji način nas o tim razdobljima u zadnjih 30 godina se obavještava, to je posve krivo. Ja sad govorim ne kao pripadnik židovske zajednice, nego kao historičar. I to je krivo i to je apsolutno nedopustivo i zato nam se događa to što nam se događa. Ja bih rekao da sada poruka zašto je to tako postoji, jer neki krugovi u ovoj državi žele, koji se prezentiraju kao veliki Hrvati, dobri Hrvati, oni koji najviše vole Hrvatsku, zapravo kroz tu priču profitiraju. Naime, ako vi prezentirate ustaše kao dobre Hrvate, one koji voli Hrvatsku, doduše malo su se zaigrali, pa eto, dogodilo se da su možda ubili nekog koga nisu trebali i tako, možda su organizirali Jasenovac, a nije trebalo, pa je tamo isto tako neko stradao, onda vi možete naći i način da ljude koji vole jako Hrvatsku, a kojima je recimo s neba pao Mercedes, u dvorište, pa sad ne znaju otkud je, ali oni su dobri Hrvati, oni vole Hrvatsku, da ih na neki način ekskupirate i da ih na neki način da im oprostite te grijehe. Ili neko je dobio pola Dalmatinskog otoka u vlasništvo, ali on je, eto, čudno dogodilo se to, ali on je dobar Hrvat, on voli Hrvatsku. I to je način da se te ljude opravdava i da se stvara jedna politička atmosfera koja, ono što je najgore, relativizira sve. I mi imamo ono što vidimo, imamo rasap, rasulo vrijednosti. Nije to samo zbog ustašizacije, stvari su puno kompleksnije, ali jedna od manifestacija, katastrofalnih manifestacija i posljedica te ustašizacije je upravo ovo. Relativizacija, kriminal koji više nije kriminal, jer to je ono, to više nije kriminal jer to rade oni koji vole Hrvatsku i tako dalje i tako dalje. Vratit ćemo se sada tu i na poruke političara, pogotovo oni koji obnašaju najviše državničke dužnosti. Još uvijek aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović bila je prošloga tjedna u Jeruzalemu na ovoj svjetskoj konferenciji posvećenoj ovoj važnoj temi Holokausta.
vašem mišljenju, koliko ona pridonijela te nekim podjelama u društvu, slanju tih nedovoljno jasnih poruka s jedne strane, s druge strane vidimo da predsjednica njeguje jako dobre odnose sa Izraelom, vrlo često je tamo, relativno često zapravo ako se uzme cijeli mandat. Pa ona je, nažalost, ovom uneređivanju Hrvatske u prošlih proteklih 5 godina ona je značajno pridonijela i upravo ovoj relativizaciji tih odnosa, ne samo u Drugom svjetskom ratu, nego i s obzirom na recentne događaje, ona se družila sa ljudima ovakvih i onakvih moralnih ili nemoralnih biografija i kriminalnih biografija itd. itd. Činjenica da je bila u Izraelu, da ima dobre odnose, ne znači puno. Izraelska politika je, ono, kako bi se rekla, real politika. Izrael mora imati dobre odnose sa različitim zemljama svijeta. Izrael čak i sa onim zemljama u kojima je revizionizam kao politika i uopće kao činjenica unutar društvenog života prilično jaka, jer Izrael treba ne samo živjeti od Drugog svjetskog rata, on mora živjeti i na onom turbulentnom prostoru Bliskog istoka i treba imati u tom smislu saveznike. Hrvatska je tu svakako jedan od kamenčića koji u tom mozaiku je svakako dosta, neću reći ključan, ali svakako važan. Što se tiče relativizacije, da, ne možete pričati o Drugom svjetskom ratu na način kako je ona pričala. Ona je prije nekoliko mjeseci bila u Gračanima, dakle u sjevernom dijelu Zagreba, i čitava priča, ta komemoracija, manifestacija je išla za time da se 294 tijela koja, eto, nije baš tako izravno rečeno, ali 294 osobe koje su, eto, to je rezultat komunističkih zločina. To nije istina. To jednostavno nije istina. To je 8., 9., 10. svibnja 45. je na tom prostoru Gračana, Markuševca, Bačuna, Trnave, dakle to su ta podsljemenska zona, se odigrala teška bitka između s jedne strane Ustaša i Njemaca, s druge strane Partizana. Ustaše i Njemci su pokušali, jer su zakasnili, pokušala je jedna kolona proći preko sjevernog dijela grada prema Črnomercu i dalje na zapad. I Partizani ih nisu pustili. Tu je bilo užasno puno žrtava s jedne i s druge strane. I onda rekonstruirali smo taj tijek bitke i priča o tim komunističkim zločinima, dakle da je to bilo samo i isključivo rezultat. Ja ne kažem da osvetničkog gnjeva sa strane Partizana nije bilo kad je došlo do zarobljavanja nekih 3 do 4 tisuće, 3,5 tisuće Ustaša i Njemaca. Vjerojatno je, po svemu sudeći, je bilo likvidacija nakon zarobljavanja, da. Ali to nije, to je samo jedan od elemenata ubice. Vidite kako se stvari, povijest, kako se manipulira i kako se šalju posve krive poruke u tom smislu. I eto, mislim, kad me pitate da li je predsjednica dobro radila, ne. Mislim da je u kulturi sjećanja napravila čitav niz grešaka. Što se tiče mladih naraštaja koji iz ovakvih primjera mogu iščitavati sasvim krive poruke koje nisu dobre i koje na neki način mogu formirati njihove stavove ili blagonaklonost prema tim pojavnostima, vidimo da tek sada ove godine, što se tiče hrvatskog obrazovnog sustava, Ministarstvo obrazovanja osigurala određeni novac da zainteresiranim školama da posjete Jasenovac. Dakle, to godinama uopće nije bio slučaj da se, mislim, možda su neke škole organizirale odlazak djece, ali kada vi dolazite na jedno takvo mjesto gdje je pogubljeno toliki broj ljudi, ne možete, nemate neku emociju koja jasno prikazuje o kakvom zločinu se radi. Može bi to stvarno dobro i sigurna sam da bi dobro djelovalo na sve mlade ljude koji možda olako upotrebljavaju neke riječi u svom nekakvom svakodnevnom govoru ili... Pa, apsolutno. Posjet Jasenovcu je važan u tom stvaranju identiteta, uopće dakle u formiranju tih mladih ličnosti koje su potpuno ovom relativizacijom svega i svačega, jednim dominantnim dvostrukim moralom koji postoji ovdje u društvu, ne samo ne tiče se holokausta i Drugog svjetskog rata, nego općenito, o tome svjedočimo praktički svaki dan. Dakle, vi morate imati na neki način putokaze kako funkcionirati. Posjet Jasenovcu
sva sreća, čestitam, hvala, plješćem vladi da je to napravljeno, jer to je ono što se, za što se lobiralo dugi niz godina i konačno je onda došlo do toga. Pretpostavljam da je to, neću reći neposredni pritisak, ali na neki način rezultat toga da treba da predsjedamo Europskom unijom, treba zajednička komemoracija u Jasenovcu se odigrati za 3 mjeseca, dakle to bi bila sramota da se ta zajednička komemoracija ne napravi i na neki način trebate dati koncesije građanskoj javnosti koja to traži. Da li je teško da će doći do te zajedničke komemoracije kad vidimo da predstavnici židovskih zajednice imaju isti stav i zapravo se u tom smislu ono što oni zamjeraju vladi nije ništa promijenilo? Dakle, pa evo, to je jedan od mnogobrojnih kamenčića. Ja nisam u tom pregovaračkom procesu. Ja mislim da će se napraviti zajednička komemoracija. To bi bilo za Hrvatsku općenito jako, jako dobro. Sa svim dobrim, pozitivnim posljedicama. Znači ipak nakon 4 godine da moguće zajedničke ove godine? Pa ja mislim da da. Sad su ipak nove okolnosti od prije nekoliko tjedana tu. I mislim da... zbog predsjedanja Europskom unijom? Ne, nego ishod predsjedničkih izbora. Aha, ja mislim da je to bi mogla biti ključna stvar koja bi mogla i onda i vladu zapravo potaknuti da pokaže da ima stvarno konkretne želje i mogućnosti da nešto promijeni u posljednjih nekoliko mjeseci svoga mandata. Gospodine Golšćan, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vama.